granice kontrole uh, jim Jarmus, jim jurmuš dovoljno govori dakle film najnoviji film jim Jarmuša uh, je nevjerojatan uh, to je najvjerojatnije budućnost kinematografije dakle uh, tu nema dijaloga koji su suvišni tu nema ničega što, uh, što sugerira i što vodi na krivi trag to je zapravo jedna jedna filmska poezija. Uh, mislim da Đarmuš radi filmove na takav način da se u današnje vrijeme jedino preko filma može najbolje pokazati stvarnost. To je jedna misija. To je, mislim da je to puno više od filma. Dakle, uh, prepuno je simbola. Simbola na način da ako slika priča tisuću riječi, onda tisuću slika je simbol, a simbol je zapravo zaboravljeni jezik. To je uh, u tom filmu je to jedna od glavnih karakteristika i između toga jedan mali detalj koji neće umanjiti, dakle neće ništa otkriti. Više je to da preko kutije šibica, dakle čitava radnja je poveznica je na neki način kutija šibica. Kutija šibica u, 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 u simbolici ne igra veliku ulogu, ali ako se sjetimo Prometeja, onda znamo da je on ukro bogovima vatru. Vatra je u tom smislu značila znanje, kreativnost, svjetlost. Džarmuš pokazuje da svaki čovjek imajući svima dostupnu kutiju šibica može u sebi probuditi, to je zapaliti unutrašnju vatru, to je to svoj put i, i, i preći na svjetlu stranu. Granice kontrole upravo se radi o, tim, a, o toj strahovitoj moći tih ljudi koji određuju te granice kontrole. Dakle, čak i, maštom, čak i mašta se može na neki način kontrolirati. Od... Još stvari koje bih želio spomenuti je to da jedan od likova iz Džarmuševih junaka, govori da su najbolji filmovi poput sna za koje ne znaš da si ih imao. Dakle, prekrasno. Film koji je meditativan, koji je uh, zapravo poezija, koji se, koji se na neki način mora pogledati.